Evo, predsjednik kluba Dražen Tikvan, iskrene čestitke gospodine Tikvan na 3 prvenstvena boda. Ono što me najviše dojmilo je povratak ljudi na teren, pljesak svakom Papukovom igraču, naravno i 3 boda. Vaš kratak komentar. Hvala vam lijepo na čestitkama. Cijeli tjedan smo se pripremali da bi ovu utakmicu dobili i na oduševljenje kompletnog kluba i kompletne uprave vidjeli smo prekrasni dekor na tribinama, pune tribine sa jedne strane, s druge strane i osvojena 3 boda. Pa idemo u drugo kolo puno lakše i rastrećenije. Je li danas, jeste li sretni što ste sjeli u fotelju predsjednika nogometnog kluba nakon ovog što ste danas doživjeli i vidjeli? Što se tiče ove utakmice, sretan sam, zadovoljan sam, no međutim za generalnu ocjenu je to sve prekratak period. Mm-hmm. Kratak komentar igre? Što se tiče igre, kao što sam rekao i prije tjedan dana, naša ekipa je spremna fizički, što se danas moglo vidjeti, znači protivnika smo natrčali u svim segmentima igre i potpuno zasluženo osvojili 3 boda. Čestitam, hvala lijepo. Hvala.